Poštovani gledatelji Laudato televizije, još jednom vas srdečno pozdravljam. Iščekujemo dolazak Pape Franje i njegov nagovor, njegovo današnje tumačenje riječi u povodu blagdana krštenja Gospodinova. Nakon što je Sveti Otac Franjo predvodio svetomisno slavlje u Sikstinskoj kapeli i krstio novorođenčad, sada slijedi i njegov molitva Angelusa i njegov apostolski blagoslov. Draga braćo i sestre, dobar dan. Danas na blagdan krštenja Isusovog, Evanđelje nam predstavlja scenu na rijeci Jordanu, usred pokajničkog mnoštva koje je išlo prema Ivanu Krstitelju, kako bi primili krštenje, nalazi se Isus. Ivan mu govori, ti mene treba da krstiš. Ivan Krstitelj je svjestan velike razlike koja postoji između njega i Isusa. Ali Isus je došao upravo kako bi pomirio i smanjio razliku između čovjeka i Boga, ako je on potpuno Bog i ako je potpuno čovjek, onda ujedinjuje ono što je bilo razdvojeno, različito. Zbog toga traži od Ivana da ga krsti, kako bi se ispunila svaka pravednost, to jest kako bi se ostvario nacrt Boga Oca, koji se ostvaruje putem solidarnosti i poslušnosti i solidarnosti prema krhkom i grešnom čovjeku. To je pun poniznosti i potpune prisutnosti Boga prema njegovim sinovima, jer nam je Bog toliko blizak. U trenutku u kojem je Isus kršten, izlazi iz rijeke Jordana, čuje se glas Oca, ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. U isto vrijeme, Duh Sveti u liku golubice dolazi na Isusa, te time obznanjuje javno njegovo poslanje spasenja. To je poslanje okarakterizirano stilom poniznog i skromnog sluge, koji je jak zbog snage istine, kao što je prorokovao prorok Izaija. Neće vikati, neće dići glasa, niti se čuti može po ulicama. On ne lomi napuknutu trsku, niti gasi stijenj što tinja. Vjerno on donosi pravdu. Servo umile emite.
sluga ponizan. To je Isusov način, Isusov stil. Također je to misionarski stil Kristovih učenika, navještati evanđelje sa skromnošću, bez vike, bez arogancije ili nametanja. Pravo poslanje nije nikada prozelitizam, već privlačenja ka Kristu. Na koji način? Kako? Kako je moguće privući nekoga Kristu sa našim vlastitim iskustvom, polazeći od čvrstog i jakog zajedništva s njime u molitvi, u klanjanju, u konkretnoj ljubavi, a to je služenje Isusu u našoj najmanjoj braći. Kao Isus, pastir dobar i milosrdan, i potaknuti od njegove milosti, pozvani smo od našeg života učiniti radosno svjedočanstvo koje osvjetljava put te donosi nadu i ljubav. Ovaj blagdan otkriva nam ljepotu što smo narod krštenika, to jest grešnici. Svi smo grešnici, ali grešnici koji su spašeni Kristovom milošću, stvarno uronjeni dijelom Duha Svetoga u sinovski odnos sa Ocem. U krilu Majke Crkve ostvarujemo bratstvo koje ne poznaje barijere. Neka nam Djevica Marija pomogne da sačuvamo uvijek živu svijest i prisjećanje našeg krštenja, kako bi mogli vjerno nastaviti put koji smo započeli u ovom sakramentu našeg preporođenja. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji, i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se, milo svoju, molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj križu k slavi uskrsnuća privedeni budemo, po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetlila im. Počivali u miru. Amen. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre,
u kontekstu blagdana krštenja Gospodinova. Ovo jutro sam krstio veoma lijepu grupu novorođenčadi. Molimo za njih i za njihove obitelje. Anche ieri pomeriggio ho battezzato un giovane catecumeno. I jučer poslije podne krstio sam jednog mladog katekumena. Želio bih uputiti i svu molitvu svim roditeljima koji u ovo vrijeme pripremaju krštenje svoje djece ili su to krštenje nedavno učinili. Zazivam Duha Svetoga na njih i na njihovu djecu. Jer je ovaj sakrament toliko jednostavan, a u isto vrijeme toliko važan. Neka ga žive sa vjerom i radošću. Želim vas i pozvati da se ujedinite u molitvi, svjetskoj molitvi Pape. Le intenzioni di preghiera che propongo ogni mese a tutta la Chiesa. U molitvi koju preporučujem svakog mjeseca za cijelu crkvu. Neka se nastavi ovaj apostolat molitve i neka raste zajedništvo. In questi giorni di tanto freddo, u ovim danima tolike hladnoće, razmišljam i pozivam vas da mislite na sve obitelji koji žive na cesti, koji su pogođeni hladnoćom i toliko puta indiferencijom. Alcuni non ce l'hanno fatta. Nažalost, neki nisu niti preživjeli. Molimo za njih scaldarci il cuore i da im Gospodin, da Gospodin nama zagrije srce kako bismo im mogli pomoći. Pozdravljam i sve vas, vjernike iz Rima i hodočasnike iz Italije i različitih država, na poseban način grupu mladih iz Kaljarija. Ohrabrujem ih da nastave put koji su započeli u sakramentu potvrde. Zahvaljujem im jer mi nude mogućnost da podcrtam činjenicu da je krizma, odnosno potvrda, da nije samo točka dolaska nakon koje sve završava. Kao što mnogi kažu, sakrament odlaska. Ne, to je tek točka polaska u kršćanski život. Idite naprijed sa radošću Evanđelja. Svima želim dobru nedjelju. I molim vas, nemojte zaboraviti moliti za mene. Dobar tek i doviđenja. Poštovani gledatelji, bili su to riječi Pape Franje u povodu današnjeg blagdana krštenja Gospodinova. Ostanite i dalje uz Laudato televiziju i mi vam također želimo ugodan ostatak dana. Srdačan pozdrav!